Domena vozilo omogućuje upravljanje određenim funkcijama vozila u sustavu Arlink 2. Ovisno o vozilu, izbornik ugođaj svjetla omogućuje personalizaciju ugođaja unutarnjeg osvjetljenja. To značajno doprinosi udobnosti tijekom vožnje i emocijama vozača. Ovisno o vozilu, izbornik sjedala omogućuje pristup funkcijama kao što su poruka, postavke i one touch. Izbornik multisens omogućuje odabir načina vožnje. Velika inovacija sustava Arlink 2 aktivacija je i konfiguracija popisa pomoći pri vožnji i sigurnosti u izborniku pomoć pri vožnji. Ovisno o vozilu, ponuđene su sljedeće pomoći pri vožnji. Upozorenje o izlasku iz prometne trake, upozorenje o sigurnosnoj udaljenosti, aktivno hitno kočenje, sustav upozorenja o mrtvom kutu, upozorenje za preveliku brzinu, napredni sustav protiv proklizavanja i automatsko uključivanje dugih svjetala. Ovisno o vozilu, dostupne su funkcije izbornika pomoć pri parkiranju. Taj izbornik omogućuje funkcije kao što je otkrivanje prepreke, kamera za vožnju unazad i nova pomoć za jednostavno parkiranje Easy Park Assist. Funkcija Easy Park Assist olakšava manevriranje pri parkiranju. Međusklop u sustavu Arlink 2 omogućuje identifikaciju parkiranog mjesta, a zatim preuzima kontrolu nad upravljačem tijekom paralelnog, kutnog ili okomitog parkiranja. Važno, i dalje imate kontrolu nad kočenjem i gasom tijekom manevriranja. Također ćete moći koristiti pomoć pri izlasku iz paralelnog parkiranog mjesta. Izbornik Driving Echo 2 u domeni vozilo nudi personaliziranu obuku za optimizaciju potrošnje goriva. Izbornik Take Care omogućuje pregled kvalitete vanjskog zraka. Izbornik putno računalo ponavlja informacije prikazane na instrumentnoj ploči. Izbornik tlak u gumama omogućuje praćenje tlaka u gumama. Obavještava vozača ako je tlak u gumama prenizak.